Svijest o klimatskim promjenama, financiranje naših aktivnosti. S klimatskim se promjenama možemo učinkovito izboriti jedino ako poduzmemo korake u svim segmentima djelovanja, jer klimatske promjene utječu na stvari kao što je naše zdravlje, naša hrana, naše domove, naše gradove i naša sela. Gospodarski sektori kao što su poljoprivreda i ribarstvo, pa čak i ljetni i zimski turizam, izravno ovise o klimi i već su pod utjecajem klimatskih promjena. Zbog toga moramo planirati zaštitu svojega gospodarstva i nas samih. Europska unija je uključila sredstva za borbu protiv klimatskih promjena u sva svoja glavna područja. Takav pionirski pristup, za koji se smatra da je prvi na svijetu, ima za cilj uključivanje svijest o klimatskim promjenama u sve politike, raspodjelu resursa i radnih praksi u Europskoj uniji. Najmanje 20% budžeta Europske unije potrošit će se na aktivnosti vezane uz klimatske promjene u područjima kao što je zelena poljoprivreda, istraživanje, transport i energija, uključujući i povećanje broja energetskih učinkovitih zgrada. Novi pristup Europske unije pridonosi borbi protiv klimatskih promjena i posljedica iste, te omogućuju transformaciju Europe u čistu, niskougljičnu ekonomiju koja je otporna na klimatske promjene i u kojoj se stvaraju nova radna mjesta i poboljšava kvaliteta života. Svijest o klimatskim promjenama, financiranje naših aktivnosti.